Ripeto. Dobra. Slušaj, kad ideš u napad, drži uvijek to. Isto kad budeš sada, sad ćemo raditi parade, uvijek rezilo, rezilo je klina, mora biti gore. Sjećamo, mora biti uvijek ko stijena. Znači, ko zid. Uno, due, tre. Okej. Okay. Okay. Ajde sa ispadom. Bum. Znači ovako, vraćaš uvu i vraćaš uvu, četvrta, treća, peta, u stvari u sabli postoje osam parada. Prva, druga, treća, četvrta, peta, šesta, sedma, osma parada. Ali glavne su tri. Treća, četvrta, peta. Posle dodatno imaš, ako si dobar, druga, dobro, ili prva. Treća, bra. Četvrta. Kratka. Nisi ti debel 150 kg. Bum. Peta. Dva. Peta. Ali to je odavde problem. Ova. Yeah.
Relaxírese, relaxírese. Ah, opusión.